Vedran Leleković i Denije Začetnik su osnivač i još kratko vrijeme ravnatelj Županijske lučke uprave Korčula. Tu funkciju obnaša punih 12 godina. Kako kaže, odlazi u mirovinu, ali mirovati neće. Najveći uspjeh mu je, kako ističe, upravo osnivanje ove lučke uprave. Lučka uprava je prije 12 godina došla u Korčulu, mukotrpno, ali je došla, uspjela uz pomoć ljudi koji su tada bili u poglavarstvu i svima njima, kao svima članima poglavarstva tada, i ljudima koji su pomogli i svim gradonačelnicima, pa i do danas. Zahvaljujem na pomoći, suportu i konačno su tu instituciju dobili, stvorili je, formirali je. Evo, danas se pretvorila jednu ozbiljnu instituciju. Brojni projekti realizirani su pod Lelekovićom ravnateljskom palicom, a najponosniji je na konačni završetak dokumentacije za novu luku Korčula na lokaciji Polačište, vrijednu 147 milijuna kuna, koju naziva projektom stoljeća za otok Korčulu. A očekujemo onako najobjektivnije da to bude negdje 2023. godine. Ako se koji mjesec produži, nije problem. Bitno da ta luka bude sagrađena kvalitetno, dobro, i da ona bude na usluzi gradu i građanima grada Korčule. Dugi niz godina je trajala priprema samog projekta. Evo, danas možemo reći da imamo ishodovanu građevinsku dozvolu i evo, u narednih mjeseci očekujemo i prijavu projekta na natječaj Ministarstva mora, prometa i infrastrukture. Uz Polačište Županijska lučka uprava radila je na još jednom važnom lučkom projektu, obnovi lukobrana Puntin u samom srcu grada Korčule. Dokumentacija je završena, osigurana su sredstva, a početak radova planiran je za ožujak. U narednih nekoliko dana očekujemo raspisivanje samog natječaja za izbor izvođača radova, projekt vrijednosti 10,5 milijuna kuna. Kada znamo da se lukobran Puntin nalazi u stvarno gradskoj jezgri, radovi će biti nešto zahtjevniji, ali evo, vjerujemo da će i taj projekt biti uspješno realiziran. Važno je iz puno razloga. Iz tehničkog razloga vi vidite da je on već pao. Ali ono što je vrlo bitno, ovo je dio povijesne cjeline grada Korčule. Osobno sam se zalagao za tu rekonstrukciju. Zašto? Zato što je dio grada, dio i povijesne, a i neke emotivni dio. Zašto? Zato što se na ovom Puntinu rađalo veliko, puno prijateljstva, puno ljubavi i posebno sam emotivan na ovaj dio jer je ovo slika ovog prelijepog grada. Inače, kako je već istaknuto, Leleković na čelno mjesto lučke uprave ostaje još kratko do okončanja natječaja za novog ravnatelja. Ovom prilikom na kraju bih se želio prvo zahvaliti za sve ovo što imam mojoj županiji, mom županu Nikoli Dobrosaviću, mom zamjeniku Joško Cebalu koji potječe iz ovog kraja, i naravno naglasit ću jednog pročelnika koji je obilježio mojih 12 godina mandata, to je pročelnik Ivo Klajić, koji je ovim putem želimo se zahvaliti za sve ono u ovom mandatu koji je učinio, a vjerujem i u budućnosti. Kada uzmemo u obzir da je Luka Korčula, ovisno o godini, treća ili četvrta luka po prihvatu brodova s kružnih putovanja, dakle sa preko 130 uplovljavanja na razini godine, kada uzmemo u obzir da kroz Luku Korčula prođe preko 1.300.000 putnika na razini tijekom godine, dakle možemo reći da je to jedan veliki posao koji je odrađen. Evo, ovim putem želim i zahvaliti gospodinu Lelekoviću koji je još uvijek ravnatelj do okončanja postupka javnog natječaja za izbor novog ravnatelja. I evo, želimo iskoristiti priliku i zahvaliti mu na svemu, na njegovom radu kao ravnatelja Županijske lučke uprave. Dodajmo kako je Vedran Leleković prije osnivanja Županijske lučke uprave Korčula obnašao dužnost zamjenika Dubrovačko-neretvanskog župana.